taj kao TV bin. Ne znam da kod ovako je to. Ne znam mogu. Ovaj sam ja uzela, ako možete reći, nisam rezultate da li sam dobila. TV bin. Rezultate imate na internetu ili u radiju? Kako? Neke gdje se prodaju bingovi. Da, a Mi ne. ovdje nemamo. Imate li na bijeli listić? Nemam. Onda... Ne može bez bi. Ona mi dala ovo, nisam platila, kaže doći kasnije, mora mi potvrdu da sam platila. Da, onda možete ovdje to, ponesete to i onda vam ona da... Jel na isto mjesto gdje sam ovo dobila? Jel tu ili ovdje ima ta kafka pored? Da sam platila potvrdu i onda tek u narednom kolu će se izvlačiti. Tek će se onda izvlačiti. To je oko 3 marke, ja. Pa tako. Znači, tek će se, znači nema onda to veze. I dobio se, daj Goša. A znači, ovdje je nešto drugo, ali ne usudim se. Da li dobivaju ovako, zavisi kako kad ja. Aha, dobro, ne znam, ne usudim se ovo. Koliko dođu ovi listići? Ovi ovako listići brzinski? Ovo su vam